Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. Na zahtjev vijećnika SDP-a sa sjednice Splitskog gradskog vijeća povučena točka o prodaji gradskih nekretnina. Ispred Banovine održan prosvjed nezadovoljstva dijela građana radom gradske uprave. Povodom Dana grada Omiša članovi udruge Prijatelj u zrak pustili balone. U teatrinu gradske knjižnice Solin održana promocija filma Lutanje s Don Franom. Danas je održana sjednica Splitskog gradskog vijeća koja je započela povlačenjem točke o prodaji gradskih nekretnina. Vijećnici su raspravljali o istočnoj obali i o administrativnom središtu na trgu Hrvatske bratske zajednice. Sjednica gradskog vijeća započela je malo iza 9 sati, te je neposredno prije njenog početka Ivan Banović, predsjednik mandatne komisije, izvijestio o povratku vijećnika SDP-a Gojka Čepe, kojeg je mijenjao Bojan Kralj. Također, umjesto nezavisnog Igora Boraske, na sjednicu je došao vijećnik Ante Zoričić. Prije izglasavanja dnevnog reda u ime kluba vijećnika SDP-a, Milan Blaževski tražio je da se s dnevnog reda makne točka o prodaji gradskih nekretnina, smatrajući da materijali trebaju biti bolje pripremljeni. U suprotnom je najavio da će njihov klub vijećnika prilikom glasovanja biti protiv. Možemo li ovako, ako se slažete, ne bi odustao od točke, nego bi odustao od glasanja za točku, jer mislim da je točka dosta dobro pripremljena sa strane stručnih službi. Nije jednostavna točka i ja bih molio da prihvati da vam barem damo obrazloženje, odnosno da uđemo u raspravu. Neka kaže sve ko šta misli, mi ćemo odgovoriti na svako vaše pitanje i dat ćemo svoja razmišljanja, dakle stručne službe, bez obzira. I jedino bi onda odustao od glasanja, ili ukoliko stavimo na glasanje, onda nakon 6 mjeseci tek možemo tu točku staviti. Ali pošto smo je pripremili, ja vam predlažem da vam damo informaciju o pripremljenim nekretninama za prodaj na koje radimo 6 mjeseci. Vijećnici nisu prihvatili gradonačelnikov prijedlog, pa je već na samom početku svima bilo jasno da će Baldasar do sljedećih lokalnih izbora uglavnom imati problema oko provođenja svojih projekata. A za projekt Istočne obale pitanje mu je postavio vijećnik HDZ-a Duje Sučić. Gradonačelniče, u vašim javnim nastupima u zadnje vrijeme naglašavate da ste za projekt Istočne obale više napravili u ova 3 mjeseca nove vlade nego u 3 prošle godine vlade SDP-a i HNS-a. Jel nam možete pojasniti što ste konkretno napravili ova 3 mjeseca, o čemu se to zapravo radi i što to prošla vlada i ministri Splita nisu napravili, a mogli su za projekt Istočne obale? Ti projekti su svi bili, 3 godine smo se s njima mučili. Sad smo sve obnovili ponovo i imamo dobre rezultate. Jučer sam, ovih dana sam razgovarao i sa Dudijem i sa 2 novih ministara i očekujemo vrlo brzo razgovori sa ministrom koji je nadležan za Istočnu obalu. I ne samo za Istočnu obalu, naravno radi se o pomorskoj infrastrukturi, što nam je izuzetno bitno i nadamo se da ćemo brzo pokrenuti nešto što smo mi sve pripremili, ali je do vlade. To se odnosi i na Spaladium arenu. Sučić je tražio od Baldasara razloge zašto prošla vlada nije pomogla gradu Splitu. Imali smo 20 sastanaka, bila je jedna uprava koja je otišla, pa je došla druga uprava, pa smo se stalno, ta uprava i danas je ista uprava, međutim, jednostavno nije bilo ključnog inputa sa strane ministarstva da se to sve skupa pokrene. Ne znam kako da vam drugačije objasnim. Samo se obećavalo, gubilo vrijeme, ništa na kraju nije bilo. I ne samo zato, rekao sam već prije, a osobito je posebno vezano za Spaladium arenu. Srđana Gjurkovića iz HNS-a zanimalo je što je sa projektom administrativnog centra na trgu Hrvatske bratske zajednice. Sa 6 resornih ministarstava je dogovoreno da se na navedenom trgu napravi veliki administrativni centar zajedno sa gradskom upravom i općinskim sudom koji se trenutno nalazi na Dračevcu. Zgrada Banovine, gdje se sada nalazi gradska uprava, postala bi hotel. Zbog kratkoga roka s kojim nismo uspjeli definirati ovaj projekt sa prethodnom vladom. Sa tim projektom smo isto stali, putili smo poziv sadašnjem premijeru koji nam se i obratio, želi podatke vezano za taj projekat i želi se informirati prije sastanka sa gradonačelnikom. Mi smo sada u fazi sastavljanja odgovora premijeru, i onda očekujemo da će premijer biti upoznat sa razmišljanjima i sa podacima koje smo stekli u definiranju
projektnog zadatka vezano za taj administrativni centar i nadamo se pozitivnom ishodu u daljnjem razvoju tog projekta. Gradonačelnik je dodao kako je grad izgubio više od godinu dana na taj projekt s bivšom vladom, a ništa se nije napravilo. Zbog neodgovaranja na upite gradskih vijećnika, predsjednik vijeća Boris Čurković od gradonačelnika je tražio i odgovornost službi koji vijećnicima ne dostavljaju odgovore na tražena pitanja. Sjednica gradskog vijeća nastavlja se sutra. U organizaciji nezavisne liste Dišpet uz potporu nekoliko civilnih udruga i građana ispred zgrade Banovine danas je održan prosvjed nezadovoljstva građana radom gradske uprave zbog političkih uhljeba. Za vrijeme trajanja sjednice gradskog vijeća ispred Banovine je održan prosvjed 100 nezadovoljnih građana radom gradske uprave. Ja mislim da svi koji su sili, odnosno njih 35 trenutno koji sjede gori u gradskoj upravi, gdje ih uopće ne dolazi na te sjednice vijeća, mi ih plaćamo, mi znači svako radi u ovom gradu ih plaća. Njihova vlast je proizašla od nas, mi smo im davali glasove ili nismo, oni su tu radi nas, ne mi radi njih i žalosno je da se mi moramo ovdje skupljati i njima govori da radi. Jer svako radi u privatnoj firmi ili negdje gdje ima normalnog šefa, zna da njega šef ne mora moliti, nego da je dužan doći na taj posao, ali na vrijeme otići na vrijeme i odradi svoj posao. Vedran Đorđević je Spličanin koji živi u Kanadi. Radi već nekoliko godina kao gradski službenik u uredu gradonačelnice Vancouvera. I došao sam samo da podržim, čuo sam za ovaj prosvjed i došao sam samo da podržim građane Splita. Jer ovo se u Kanadi ne dešava, imamo i mi problema. Ali ovakve stvari se stvarno ne dešavaju. Ja radim u opštini, ja sam sluga građanima, ali ovdje se građani tretiraju kao robovi. Upitali smo i Zvonka Šegvića zašto se pridružio prosvjedu. Mislim da Split ne funkcionira, to je svakomu jasno. Split ne funkcionira, ugasija se Hajduk, bez obzira što to neće niko priznati. Ugasija se Škver, šta nam još treba? Pa ljudi moji, probudite se, jer ja mislim da je Splićanima dobro, jer ovi koji su ostali doma ili na kavu, znači ne je dobro. Probudite se, vrijeme je da promijenimo ovu šporku politiku i ova politika koja se ne zna baviti narodom, nego se bavi sama sobom. Od svih vijećnika među prosvjednike su se iz Banovine spustili Luka Podrug i Tomislav Alujević Grgas. Podrugu smo uputili pitanje hoće li od gradske uprave zahtijevati da primi prosvjednike i sasluša njihove zahtjeve. Zašto ne, ali gledajte, svi smo odgovorni za sebe. Ja ne predstavljam nikog nego sebe, kolega sebe. Prema tome, ni svi 35 je moglo ovdje doći, nas dva smo došli. Ja ne mogu ime drugoga uopće ništa reći, ali vam ja govorim, ja nikad u životu nisam odbio ni jednog građana grada Splita, niti ću vam sad odbio sa bilo kojim zahtjevom. Pa mogu napraviti što mogu napraviti, ali ne želim odgovarati za onog drugog. Ali nemojte nastavljati isti koš. Sad je na 33. Nemojte. Okupljanjem pred zgradom gradske uprave prosvjednici žele ukazati na nesposobnost, nerad, netransparentnost, neučinkovitost i neodgovornost pojedinih zaposlenih u gradskoj upravi. Medijima se po završetku skupa obratio i gradonačelnik Ivo Baldasar, koji je kazao da ljudi imaju pravo prosvjedovati, ali misli da su potpuno pogriješili, da nekoliko njih poznaje da su više puta dolazili u Banovinu i dobijali iste odgovore. Povodom Dana grada Omiša korisnici i djelatnici udruge roditelja djece i odraslih s posebnim potrebama Prijatelj, puštajući balone u zrak na simboličan su način, čestitali svome gradu. Družimo se s malima da bi znali biti veliki. Naziv je promotivne manifestacije koju je organizirala udruga roditelja djece i odraslih s posebnim potrebama Prijatelj Omiš. Korisnici i djelatnici udruge zajedno su krenuli od prostora udruge do velike gradske plaže na kojoj je organizirano puštanje balona napunjenim helijem s porukom na svakom balonu. Sretan vam Dan grada Omiša. Osim ovog događaja, upriličena je likovna radionica u kojoj su djeca uživala, ali i nešto novo naučila. Imali su kreativnu radionicu, inače ovaj peti mjesec bude onako bogati događajima, ja volim da oni sudjeluju u svemu u čemu mogu sudjelovati, pa i više od toga. Gospodin Petar Buljević, knjižničar, odnosno ravnatelj Centra za kulturu Omiš, nas je pozvao, naravno smo to prihvatili i slikar Naivac, gospodin Vicko Putenica, je napravio radionicu koja je trajala od 2 do 6. Mene osobno je oduševio koliko sloboda, koliko njih pridobio u biti koliko su, i što je na kraju to ispalo. Mislim, oni su stvarno slikali bez šablone, bez nekakve posebne pomoći i poate da se i prodaju te slike. Naravno su roditelji kupili slike koje su njihova djeca slikali, ali i oni građani i gosti koji su došli pogledati u izložbu. I evo pa ću, rekla tamo jesam, pa ću i opet uprihodili smo nekih 1000 kuna okruglo. Mi smo iznenađeni u stvari. Oni su bili, ovaj njima je bio, ja mislim, prvi susret, velikoj većini je bio prvi susret sa ovakvim
slikarom ovako barem kalibra, ali i općenito s ovim baš nekim malo ozbiljnijim profesionalnim načinom pristupom, tako da su oni na kraju bilo njih drago što su roditelji kupili njihove slike, a slike su zbilja bile onako od grba hajduka do ne znam neke apstrakcije, vaze, cvijeća i tako. Tako da su oni bili, svakako 4 sata je bilo ugodno druženja, a i moram napomenuti, grad je častio tu ekipu na radionici sa pizzama, tako da su imali šta ima rendac, kuće šlipše. Grad Omiš ustupit će udruzi novi prostor koji će biti na zadovoljstvo svim korisnicima i djelatnicima udruge. Još to nije priča privedena kraju, ali evo, nadam se da će to i biti tako. Znači, prostor koji je ovdje iza nas, stari objekat Dalma hotela je Neptun, prostor je nekih 150 kvadrata, prilično derutan unutra, tako da se nadam da ćemo uz pomoć grada i naših donatora njega privesti svrsi. Ta priča traje od ožujka ove godine i stvarno se nadamo da će do konca 2016. se to privesti kraju, jer korisnici nadolaze, a mi nemamo dole kapaciteta definitivno za pokriteno sve što imamo. Ljudskog kapaciteta imamo, ali prostornog sad već tu dobro zaostajemo za onim za što imamo mogućnosti. Oduvijek su čelni ljudi grada imali razumijevanja za djecu, ali i za odrasle kojima je potrebna posebna skrb. Na sebi svojstven način štićenici uzvrate zahvalom koja nikog ne ostavlja ravnodušnim. U sklopu programa proslave Dana grada, udruga Prijatelj koja se bavi djecom i osobama s posebnim potrebama je organizirala 2 događaja. Dakle, danas je bilo puštanje balona u zrak, a prekjučer smo imali radionicu sa slikarom Vickom Buktenicom, gdje su djeca slikala neke radove, imali su radionice s njim, i navečer je bila izložba u Ilijskom sjemeništu gdje su čak i uprihodili neka sredstva prodajom tih njihovih radova. Evo, djeca su sretna i zadovoljna, to je ono što želimo postići kako bi im olakšali život, socijalizirali ih i pomogli im u svakodnevnim aktivnostima. Centar za socijalnu skrb s udrugom Prijatelj ostvaruje dugogodišnju suradnju. Brojni su uspješni projekti ostvareni zajedničkim radom. S udrugom imamo izvrsnu suradnju. Posljednje 2 godine radim radionice podrške roditeljima koji su članovi udruge. Radimo supervizijske susrete za djelatnike udruge, tako da na sve načine pokušavamo tu suradnju razvijati i uvijek smo na tragu toga da vidimo što je našim korisnicima potrebno, što je ono što oni traže, a što mi kao institucija ili ja kao osoba im možemo dati. Mislim da oni zaista rade jedan izvrstan posao, pružaju i usluge koje bi jako teško došli, barem ne u ovom obimu i ovom količniku imaju ovdje, ako bi bili orijentirani isključivo na institucije. Koliko znam, čak i roditelji dovode djecu izvan Omiša, iz područja grada Splita. U organizaciji Društva obrtnika grada Omiša upriličena je modna revija na koju su pozvani korisnici udruge Prijatelj. Oni su sudjelovali kao modeli u prezentaciji frizura i šminke, za što su bili zaduženi frizeri iz grada Omiša. Također je organizirana lutrija koja se mogla kupiti po simboličnoj cijeni od 10 kuna, a sav prihod bit će uplaćen udruzi Prijatelj. Dobra energija koja se mogla osjetiti na omiškoj gradskoj plaži uveselila je sve prisutne. Čineći dobro, oplemenjujemo sebe i druge. Ponekad je potrebno samo malo dobre volje da se vrati osmijeh na dječja lica. Sekcija muzejskih pedagoga Hrvatske pri Hrvatskom muzejskom društvu 21. put je organizirala edukativnu muzejsku akciju pod nazivom Klik na kulturni krajolik. U akciji je i ove godine sudjelovao Muzej grada Kaštela s akcijom Klikajmo na brdu Kozjaku. Prekrasan krajolik, razgledanje povijesnih lokaliteta na Kozjaku, upoznavanje flore i faune, u svemu tome mogli su uživati učenici srednje škole Braća Radić iz Nehaja. Zahvaljujući akciji Muzeja grada Kaštela upijali su prirodne ljepote i uživali u druženju. Pa bilo je lijepo, bili smo u crkvi Svetog Ivana, najviše mi se dojmio pogled i vidjeli smo 4 konja divlja, njih je teško vidjeti ovako u prirodi. A još ja inače idem u veterinu, inače volim životinje i zato mi je to bilo najdraže. I ne znam, bilo je stvarno lijepo i dočekali su nas fritule i sokovi i uživali smo i dobri su bili voditelji što su nas vodili, sve su nam ispričali. Igrali smo igre neke, bilo je zapisivanja, ocjenjivanja koje najviše sudjelova i bilo i odmora. Stvarno je bilo zanimljivo, što se mene tiče.
Pa prije svega to je bilo jako lijepo iskustvo i interesantno. Vidjeli smo dosta ovih naših domaćih arheoloških nalazišta za koje niti nisam znao prije nego što smo krenuli na ovaj izlet. Upoznali smo nove lokalitete na Kozjaku, nove povijesne bitne stvari koje su iz prapovijesti, ali su isto tako nama jedan dio kulture. I mislim da je bilo jako prije svega poučno i malo smo se ono prošetali pa nam je to dobro ovako i za zdravlje i tako, ali za kondiciju. Kozjak je tu oduvijek. Svaki dan ga gledamo, a kao da ga ne vidimo, slabo ga poznajemo. I danas je kao i nekad još uvijek očuvani prirodni kulturni krajolik s mediteranskom vegetacijom i arheološkim lokalitetima, ističu iz Muzeja grada Kaštela. Krenuli smo s Molačke, jutro su u 9 sati, pa smo preko Birnjaca i Birnja se vratili nazad na talijanski put i odem smo na Molačkoj. Tijekom tog puta smo obišli arheološke lokalitete Birnjac i Biranj i upoznali smo se sa prirodnim florom Kozjaka, tako da smo nastojali djeci kroz ovu akciju koja se provodi na razini čitave Hrvatske, da upoznaju lokalni zavičaj, lokalnu kulturnu baštinu na našem Kozjaku. Riječ je o godišnjoj redovitoj akciji u koju se muzej uključuje svake godine. Ovaj put pomogli su im Bratovština Svetog Ivana od Birnja, Turistička zajednica i Hrvatska gorska služba spašavanja. Članovi GSS-a vodili su računa da svi učenici sretno stignu na odredište. Zato su održali predavanje djeci o tome kako se pripremiti na izlet u prirodu. Šta ponijeti, kako se pripremiti, sve iz razloga da preveniramo moguću nesreću do kojih može doći ukoliko ljudi ne poznaju uvjete u koje se upućuju, znači reljefne, vremenske i tako dalje. Iz drugog razloga smo mi danas tu bili sa našim prijateljima iz muzeja s kojima surađujemo i na nekim drugim projektima, a to je i ovaj sigurnosni aspekt, znači na 50 djece koliko je bilo danas na ovom edukaciji u prirodi, znači mi smo uvijek prisutni kod nekih većih manifestacija. Unatoč lošim vremenskim prilikama, djeca su uživala. Odlično su se snašli u prirodi i napokon postali svjesni da žive podno jedinstvenog arheološkog lokaliteta u kojem posebno u proljeće buja život. Vrijeme nas je poslužilo, zaista upravo prve kapi kiše padaju, tamo je to tako i trebalo. Mi smo se puno bojali kako će sve to skupa izgledati, da ovaj kontakt s prirodom djeci zapravo ne bi bio ružan. Bilo je sve jako dobro. Kako su djeca prihvatila, imamo mi tu djece koja žive s prirodom, a imamo i onih kojima je ovo možda i prvi susret s planinom, s prirodom, pa i kulturnim lokalitetima u jednom prirodnom ambijentu. Za nas kao školu vrlo je važno da djeca se upoznaju i s jednim i s drugim elementom, kako kulturnim, tako i prirodnim. Cilj muzejske akcije bio je pokazati kako se povijesni artefakti i znamenitosti ne griju samo u muzeju, već su prisutni i u prirodi, koju često doživljavamo površno, rijetko se prepuštajući trenucima kada u prirodi uživamo punim plućima. U Teatrinu Gradske knjižnice Solin održana je promocija filma Lutanje s Don Franom u spomen na velikog hrvatskog arheologa i povjesničara Don Franu Bulića. Gradska knjižnica Solin u suradnji s Turističko-ugostiteljskom školom Split danas je u Teatrinu Gradske knjižnice organizirala promociju Lutanje s Don Franom uz popratnu prezentaciju o tome kako je i zašto nastao ovaj film o Don Frani Buliću, po mnogima najvećem hrvatskom arheologu i povjesničaru. Ovaj film nastao je u sklopu projekta Plan B, a sredstva za realizaciju projekta osigurali su preko Ministarstva turizma kroz natječaj pod nazivom Promocija zanimanja, a u cijelom projektu sudjelovali su učenici i učenice Srednje turističko-ugostiteljske škole Split. A jedna od najangažiranijih na ovom projektu bila je učenica 3. A, Sara Bogdan. Radi se o projektu Turističko-ugostiteljske škole u suradnji sa Ministarstvom turizma koji financira taj projekt iz sredstava iz fondova za promociju turističkih zanimanja. U ovome projektu želimo reći nešto više i upoznati širu javnost sa Don Franom Bulićem i njegovim djelovanjem na ovim prostorima, također sa lokalitetima koji nisu dovoljno turistički valorizirani, te želimo potaknuti naše gradove Split, Solin, Kaštela, Klis, da malo bolje ulože u
turističkim pogledima. Nakon promocije filma kojeg su gledali učenici 8. razreda sve tri solinske osnovne škole zajedno sa svojim ravnateljima, povjesničar Nino Švonja održao je kratko predavanje o životu ovog velikog hrvatskog arheologa i povjesničara. Pozvali su me iz Gradske knjižnice da održim jedno malo predavanje o našem najvećem i najistaknutijem arheologu svjetskog glasa, don Frane Buliću. Cilj predavanja će biti ukratko opisati njegov rad i nekakve male anegdotice iz njegovog života, neke zanimljivosti, kako je on dobavljao nalaze, spomenike, kako je otvorio muzej, kako je se gradio novu zgradu i to sve. I vodio poznate neke posjetitelje po salonu. Ovaj film nastao je povodom 170. obljetnice rođenja don Frane Bulića, koji je rođen 1846. u Vranjicu. Vedrana Verbanac, nastavnica ekonomskih predmeta u turističko-ugostiteljskoj školi Split, upoznala nas je s još nekoliko vrijednih projekata na kojima rade učenici ove splitske srednje škole u suradnji sa obližnjim gradovima i općinama. Brojni su projekti koji radimo na razini škole, od projekata Europske unije, Comenius i Erasmus projekata, do evo projekata promocije turističkih zanimanja. Ovim putem bi se posebno zahvalila Ministarstvu turizma koji prepoznaju našu inicijativu za projekte promocije turističkih zanimanja već čitav niz godina, pa tako osim projekta Plan B, Lutanje s don Franom Bulićem, izdali smo i dva vodiča u suradnji sa Muzejem grada Splita i Školom za grafiku i održivi razvoj u Splitu. To su projekti u sklopu Dodirni grad, Palače u Palači i Barokni bastioni, dakle sekundarne atrakcije grada Splita za koje nije se pokazalo, dakle našim istraživanjem tržišta, nije se pokazao dovoljan broj valjanih prospekata i vodiča. Učenike turističko-ugostiteljske škole Split na ovaj projekt potaknula je želja za upoznavanjem regionalne povijesti kako bi uvidjeli zasluge don Frane Bulića u njenom očuvanju te približavanje zaboravljenih lokaliteta u Splitu, Solinu, Kaštelima i okolici. Kroz ovaj film učenici su htjeli i potaknuti mlade, a pogotovo učenike 8. razreda, na razmišljanje o tome žele li možda svoj budući životni poziv usmjeriti ka prebogatoj baštini koja nas okružuje, tako što će svoje zanimanje tražiti u turizmu, ugostiteljstvu, povijesti umjetnosti, arheologiji ili nekim srodnim zanimanjima koja svakako mogu doprinijeti još boljoj turističkoj promidžbi i valorizaciji naše spomeničke baštine. Na pozornici Ljetnog kina Makarska održana je premijera nove stare predstave UFO u izvedbi glumačke družine Zlatousti na čelu s Davorom Šegotom. Remek djelo iz kužine Davora Šegote nakon 6 godina u nešto drugačijem izdanju ponovno je upriličeno na Makarskoj ljetnoj pozornici. Predstava UFO, čija je radnja smještena u kiljevačkoj gostionici Minhen, nikoga nije ostavila ravnodušnim. Publika je ovoga puta mogla uživati na nešto drugačijoj ljetnoj pozornici. Naime, za potrebe predstave sjedalice su postavljene u amfiteatralnom obliku, što je omogućilo savršenu interakciju publike i junaka Šegotine priče o spuštanju izvanzemaljaca u malo fiktivno selo u Dalmatinskoj Zagori. Tu izvanrednu situaciju u svoju su korist odlučili iskoristiti dva policajca Jure i Stipan, vlasnici gostionice Ivan i Ljubica te načelnik Miran. U vrtlogu zanimljivih događanja kiljevci su doživjeli instant procvat koji je rezultirao velikim interesom svekolike javnosti i brojnih gostiju. U samo godinu dana kiljevci su postali turistički centar, dok je samo jedna godina bila potrebna da se kiljevci vrate u svoje stare okvire. Takvim slijedom događaja kroz urnebesno smiješne dijaloge, radnja ove predstave završena je u gostionici Minhen, gdje su junaci priče potvrdili da je najgora moguća kletva, dao Bog da ima, pa nema. Nešto više od sat vremena kazališnog spektakla završeno je dugotrajnim pljeskom i ovacijama publike, koja nije krila oduševljenje kazališnim amaterskim uratkom, kojim su Makarski i Zlatousti još jednom potvrdili svoj zvjezdani status. Još i osmijeh na licu, uživala sam maksimalno. Nije bila loša, dobra, najbolja do sad. Odlična predstava, nisam dugo bio u kazalištu, ali ljetno kino, super. Prvi put ovdje, vrhunski, baš sam se dobro nasmijao. Evo, hvala. Predstava je super, izvrsno su, bili su fenomenalni glumci, svi odreda.
S vidnim olakšanjem kraj predstave je dočekao i autor UFO-a, koji s pravom može biti ponosan na cijelu ekipu koja je iznjedrila premijeru ove urnebesne komedije. Bilo je odlično, ljudi su se odazvali našem pozivu, glumci su bili na visini zadatka, taj tekst funkcionira definitivno i ja se samo nadam da ćemo ga odigrati bar još 4-5 puta u ovom ciklusu i da će ga svi oni koji žele vidjeti, a to ovisi najviše o vremenu. O nama više ništa ne ovisi, mi smo uigrani, spremni i molimo sve da dođu i da uživaju ovih sat i kvarat koliko mi dajemo jednu urnebesnu zabavu. Već iduće subota i nedjelje makarski će glumci ponovno na ljetnoj pozornici uprizoriti kazališni spektakl, tako da svi oni koji su u prilici mogu doći na makarsku ljetnu pozornicu kako bi se uvjerili zašto ova makarska udruga iz godine u godinu potvrđuje zvijezdani glumački status u gradu pod Biokovom. Svečanom sjednicom u Domu Hrvatske vojske u Lori obilježena je 24. obljetnica osnutka udruge udovica poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata iz Splita. Sjednici su nazočili izaslanici gotovo svih braniteljskih udruga proisteklih iz Domovinskog rata sa područja grada Splita, gosti iz Sinja, izaslanstvo Hrvatske ratne mornarice našega grada i naravno županije. Nazočno je na početku pozdravila predsjednica udruge Jelena Jeranović, koja se u svom govoru obrušila na nedosljedne hrvatske političare, te izrazila razočaranje aktualnom situacijom u našem društvu. Evo i sad, nakon 24 godine, ja mogu reći otvoreno da smo preumorni od političkih prepucavanja, jalovih prepucavanja političara, njihove neodgovornosti, o podjelama hrvatskog naroda kao nikada do sada, kao da se Domovinski rat zapravo nije niti dogodio. U ime obitelji poginulih hrvatskih branitelja mogu reći da je nama i za nas, a tako bi trebalo biti i cijelom hrvatskom narodu. Hrvatski domovinski obrambeni rat, kamen temeljac i kamen zaglavni, baš kao i naši mrtvi, ubijeni, zatočeni, nestali i oni koji su ostavili u obvezu čuvanje ove zemlje. Županov izaslanik Damir Gabrić nazočio je gotovo na svim sjednicama ove udruge te još jednom istaknuo zadovoljstvo odličnom suradnjom. Pa evo, drago mi je da sam ovdje na 24. obljetnici udruge udovica poginulih hrvatskih branitelja. Županija je od samog početka s ovom udrugom, cijeni njihov rad, prati njihov rad i nadam se da će oni nastaviti dalje. Ovo je doista jedna vrijedna udruga i da će oni nastaviti dalje ondje gdje su njihovi pokojni muževi stali, a to je u dokazivanju istine o Domovinskom ratu, odnosno u borbi za što pravedniju, bolju i čestitiju Hrvatsku. Ovo je bila prigoda da se udruga Udovica javno zahvali ljudima koji su im potpomogli svih ovih godina. Zahvalnicu je dobio Ivan Kekes, dopredsjednik krovne udruge roditelja poginulih hrvatskih branitelja, te Stanislav Ivančić, predsjednik splitske udruge obitelji poginulih hrvatskih vitezova. U radnom dijelu sjednice usvojeno izvješće za protekli period te najavljeni zadaci za narednu godinu. Polaganje vijenaca i paljenje svijeća odana je počast poginulih hrvatskim braniteljima uoči same sjednice. Za kraj valja izdvojiti kako je nazočne svojom pričom iz Vukovara razgalio mladi splitski glumac Pere Jeranović, sin poginulog hrvatskog branitelja. Sportski savez invalida grada Splita u suradnji sa sportskom zajednicom grada Sinja organizirali su paraolimpijski školski dan. Sportski savez invalida grada Splita u suradnji sa sportskom zajednicom grada Sinja danas organizira paraolimpijski školski dan uz prisustvo učenika iz nastavnika iz tri škole sa sinjskog područja kao i nekoliko područnih škola. Na paraolimpijskom školskom danu sudjelovat će preko 900 djece. Program će se održavati u kino dvorani Sinj i u sportskoj dvorani grada Sinja. Otvaranje paraolimpijskog školskog dana planirano je za 9 sati u školskoj sportskoj dvorani. Riječ je o programu Međunarodnog paraolimpijskog odbora koji se uspješno provodi sa ciljem senzibiliziranja djece za pitanja sportaša s invaliditetom i invalidnosti općenito. Pod motom "Tko se igra, taj se voli" u osnovnim školama projekt ima sljedeće ciljeve: promovirati sport osoba s invaliditetom, paraolimpijaca i paraolimpijskog pokreta, povećati broj osoba s invaliditetom koji se aktivno bave sportom te im na taj način graditi samopouzdanje i održavati tjelesnu kondiciju. Duh svakog paraolimpijskog sportaša je beskompromisan, svaki dan slijedi ulaganje truda i savladavanje onoga za što su drugi mislili da je nemoguće.
Cilj je da ujedini sportaše iz svih područja kako bi svojim sportskim nastupima inspirirali cijeli svijet, a time senzibilizirali sve, počevši od najmlađih. Za kraj vas podsjećamo na važnije teme iz današnjih vijesti. Na zahtjev vijećnika SDP-a sa sjednice Splitskog gradskog vijeća povučena točka o prodaji gradskih nekretnina. Ispred Banovine održan prosvjed nezadovoljstva dijela građana radom gradske uprave. Povodom Dana grada Omiša članovi udruge Prijatelj u zrak pustili balone. U teatrinu gradske knjižnice Solin održana promocija filma Lutanje s Don Franom. Toliko od nas, poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz naš program.